Svojim pravednim naravima Bog osigurava postojanje čovječanstva. I Bog oslobađa svoj gnjev jer nepravedni, negativni, zli ometaju i uništavaju rast pravednih i pozitivnih stvari. Božji gnjev nije namijenjen zaštiti njegovog statusa ili identiteta, već očuvanju svega što je pravedno, dobro i pozitivno. Korijen Božjeg gnjeva je zaštita reda i zakona u ljudskom životu. To je razlog Božjeg gnjeva. Od stvaranja čovječanstva Bog je održavao ljudski život svojim pravednim naravima koji uključuju veličanstvo i gnjev, sve one koji su zli, remetilački i štetni za normalan život čovječanstva. On kažnjava, kontrolira i uništava svojim gnjevom. Da nije Božjeg gnjeva, čovječanstvo bi se predalo abnormalnim načinima života, a pravedne, dobre stvari bi bile uništene. Tijekom tisućljeća Bog je kroz pravednost uništavao zle duhove, sotonine pomagače koji mu se protive u njegovom dijelu. Bez Božjeg gnjeva zakon i red svih stvorenja bili bi uništeni. Od stvaranja čovječanstva Bog je održavao ljudski život svojom pravednom naravi koja uključuje veličanstvo i gnjev, sve one koji su zli, remetilački, štetni za normalan život čovječanstva. Kažnjavaju, kontroliraju, uništavaju svojim gnjevom. Dakle, Božje djelo spašavanja čovječanstva napredovalo je kako je On planirao. I zbog Božjeg gnjeva najpravednije od svih stvari traje. Od stvaranja čovjeka Bog je održavao ljudski život svojom pravednom naravi koja uključuje veličanstvo i gnjev, sve koji su zli, remetilački, štetni za normalan život čovjeka. Kažnjavaju, kontroliraju, uništavaju svojim gnjevom. Od stvaranja čovjeka Bog je održavao ljudski život. Održavao ljudski život na temelju riječi Svezak 2. Poznavanje Boga, sam Bog, jedinstveni daj.